Jedan udarac maloljetnika nije bio dovoljan. Nakon što je mladić pao na pod, napadač ga je nastavio udarati i rukama i nogama. Osumnjičenoga su policijski službenici doveli u općinsko državno odvjetništvo. Puna dva tjedna identitet napadača bio je nepoznat. Stoga su roditelji pretučenoga maloljetnika zatražili objavu snimke događaja na Plus portalu kako bi građani potvrdili o komu je riječ. Službeni izvještaj stigao je iz policijske uprave Brodsko-posavske. Policijski službenici su proveli složeno kriminalističko istraživanje u sklopu kojeg su obavili niz razgovora sa više osoba i prikupljali i druga saznanja. Temeljem prikupljenih informacija došli su do saznanja o počinitelju. Utvrđeno je da se radi o 21-godišnjaku nad kojim je kriminalističkim istraživanjem potvrđena sumnja u počinjenje kaznenog djela nasilničkog ponašanja. Ostale detalje ističu radi zaštite maloljetnih osoba koje su sudjelovale u događaju neće odavati. Nakon privođenja u općinsko državno odvjetništvo, osumnjičen je prevezen u Županijski sud u Slavonskome Brodu. Snimka koja je kružila u medijskom prostoru potresla je i građane. A nemam šta više komentirati, ništa nije više kako je nekad bilo i evo nije siguran nigdje. Ništa novo za ovo naš ovaj Slavonski Brod. Sve češće i češće se to događa, sad ko na kome da to riješi ili barem da pokuša riješiti da se nešto s mrtve točke pokrene, kad će to biti, to je pitanje. Mislim da nasilje nikako nije dobro, treba ciljati miru i evo mi treniramo i Služimo da ne služimo nasilje. Samoobrana i to je to. Koja bi bila pravedna kazna za napadača ostaje neodgovoreno pitanje. Zaista ne bih, nisam tu da kažnjavam. Ne znam, nemam pojma zaista što se tiče kazne kako bi to riješili. Pa onda treba zatvorska kazna, 100%. Policijski postupak u ovome događaju i dalje je u tijeku.